Tomica Kristić odlučio je otići na Novi Zeland. Za odredište je odabrao jugozapadni dio Tihog oceana upravo zato što je daleko, da put može trajati što duže. Puno volje i najviše odlučnosti. To nekako svrstavam na nekako najvažniju činjenicu. Tomici je na usputnim postajama bilo i dobro i loše. Našla su se tu i iznenađenja koja su preduhitrila njegova očekivanja. O svom iskustvu govorio je na predavanju u gradskoj knjižnici Ante Kovačića Zaprešić. Najviše sam se iznenadio u Iranu kad sam došao tu zemlju. To gostoprimstvo tih ljudi mi je bilo predivno. Indonezija, isto jako dobro, Himalaja, Novi Zeland, Australija, ma biti puno država. Bilo je to putovanje u međuzemlje, kako i tematska knjiga ovog svjetskog putnika nosi ime. Iščitavajući listove knjige, očekujte dašak Tomičinog velikog putovanja. To je prvi dio trilogije koja opisuje moj put od Hrvatske pa sve do Vijetnama. Znači prvih 14 mjeseci putovanja i zapravo sad će to prezentirati. Taj put ljudima. Ljudi će pomisliti da je ovaj putopisac potrošio vrlo velik iznos novca. Međutim, krenuo je na put nakon što je dao otkaz na radnome mjestu kinooperatera. 1500 eura je. Pa evo, štedio sam nešto, ipak je to nešto. I s tim sam krenuo na taj put. A i po dolasku u Novi Zeland ostalo mu je nešto novca. Nisam potrošio sve, imao sam još nešto da bi dovršio putovanje. A s obzirom na odlazak preko granice u vremenu koronavirusa i novih mjera, ne znamo hoće li tako skoro put, barem sličan ovomu, moći biti ponovljen. Moći će se, ali evo još, mislim da još godinu i pol će biti malo škakljivo, dok se to sve ne smiri. Ali nakon toga mislim da će biti, trebalo bi biti normalno, pa ćemo vidjeti da li je to moguće opet. A mislim da je, treba biti optimističan. Tako Tomica nakon Novog Zelanda već ima sljedeće planove. Imam neki drugi plan, sad ću pješačiti. Posjetitelji su uživali u putopisnom predavanju autostopom po svijetu. Kako i ne bi kad je avanturist Tomica u 4 godine prešao 40.000 km putem 25 država i 3 kontinenta, stopirajući. Bilo je to putovanje koje je započelo 2015. godine.